rekla da 12% radne snage u Hrvatskoj čine strani radnici i da zapravo vlada nema nikakvu strategiju koja bi se bavila njima. Kada ste u potpunosti liberalizirali radne dozvole, imate jednu divlju situaciju da se bez ikakve strategije, ikakvog plana uvoze strani radnici u Hrvatsku, to ruši cijenu rada. To će u konačnici dovesti do potpune promjene i političke, i demografske, i društvene slike u Republici Hrvatskoj. Jedna od naših najvećih komparativnih prednosti u odnosu na europske zemlje je trenutno sigurnost. Vi svoje dijete možete slobodno u Zagrebu ili bilo kojem drugom gradu pustiti da slobodno šeće. Pitanje je što će biti sa ovakvom migracijskom politikom za 10 godina. I koliko će Hrvatsku koštati, dakle, u ekonomskom smislu, integracija tih ljudi u hrvatsko društvo. O tome ova vlada ne vodi nikakvog računa, nema nikakve strategije. Jasno je da mi imamo nedostatak radne snage, jasno je da nam je potrebna nekakva migracijska politika, ali ta migracijska politika treba biti dobro promišljena i prvo se trebamo fokusirati na to kako vratiti naše iseljenike u Hrvatsku. To bi jedna odgovorna, suverena država trebala raditi. Naši ljudi u Južnoj Americi 2 godine čekaju da dobiju hrvatsko državljanstvo i to je sramota, a radne dozvole se izdaju kako kome padne na pamet. I još imamo sina od državnog tajnika koji ima agenciju u Ministarstvu unutarnjih poslova, koji ima agenciju za uvoz radnika. To je problem, ali ja mislim da će ova tema postati top tema već za iduće parlamentarne izbore. Dakle, tema uvoza radne snage koju se ovdje iskorištava, koja je ovdje zapravo roblje za nekakve sitne plaće, što istovremeno ruši cijenu rada i naše ljude tjera iz Hrvatske.